Grad Rijeka nagradio je najuspješnije inovacije spremne za komercijalnu primjenu. Drugu nagradu 15.000 kuna osvojio je Ivan Cindrić za inovaciju Trimaran Vitar 23. Nama je bitno da je proizvod prepoznat, to jest sama nagrada je više simbolika. Grad Rijeka već dugi niz godina podržava stvaralački rad inovatora. Cilj ove aktivnosti je potaknuti poduzetnike da svoje mjesto na tržištu traže naročito uz potporu ili uz pomoć inovacijskih rješenja.